Kompanija Robot, zahvaljujući svojim visokim standardima, najboljim cijenama i vrhunskoj ponudi, već dugi niz godina veoma je uspješna u oblasti trgovine. Kako su kazali na otvorenju nove poslovnice u Hadžićima, vjeruju da će kupci biti zadovoljni ponudom i uslugom, a prije svega niskim cijenama. Objekat se prostire na 3000 metara kvadratnih i na dvije etaže. Ovo je ujedno 30. prodajni centar Robota, čime postižemo još veću konkurentnost na tržištu. Zaposleno je oko 60 novih zaposlenika za potrebe rada prodajnog centra, te smo dostigli ukupan broj 2200 zaposlenih na nivou kompanije. U vremenu kada mladi ljudi napuštaju Bosnu i Hercegovinu, kompanija Robot zapošljavanjem u svojim centrima direktno sprječava odlazak mladih ljudi iz naše zemlje. U sklopu prodajnog centra nalazi se kafe-restoran, dječja igraonica te parking i autopraonica. Kompletan tim ljudi kompanije Robot vrijedno je radio na pripremama za današnje otvorenje kako bismo naše kupce počastili onako kako to oni zaista zaslužuju. Tokom cijelog dana bit će organizovane brojne zabavne aktivnosti uz poklone, promocije, degustacije te zabavu sa našom maskotom Robijem. Robot je jedna od vodećih domaćih kompanija u oblasti trgovine na području Bosne i Hercegovine. Kao uspješna kompanija, Robot svake godine otvara nove poslovnice, a s tim i nova radna mjesta. A u novo otvorenoj poslovnici Robota u Hadžićima kvalitetan sadržaj nastavit će se i tokom vikenda uz zabavu za mališane.